I posljedno ljudi ovdje ševal danas imamo znači serijal ko je jači, znači ovo sam se sad sjetio, znači sjetio ovako sa svakim 1 vs 1. Znači, ako vam se sviđa ovaj serijal, obavezno like, share i sub udarite. Biće još, znači, sa svakim dverma, nije samo s ovim i tu. Znači, ne smiju sem četvorku. Evo, rusko ćemo dat. Znači, evo, kao što vidite. I pobjednik je Ševal. Kao što vidite, ja sam im pokoko sve. I to je to, znači šta reći nego jačina, vrlina, vum. Ako vam se sviđa ovaj serijal, obavezno tušite like i share. I vidimo se do sljedećeg, ćao!